Zlatomislih Marko Bubalo, dvostruki je laureat 2022. godine u samo 5-6 dana. Stari Latini kažu do ut des, dajem da daš. Najprije treba nešto učiniti da bi ti se uzvratilo. To je neko nepisano pravilo. To se nekad tako i dogodi čak. No koliko je oni koji su jako puno dobra učinili, a nitko ih nije primijetio. Zato s njima želim podijeliti ovu svoju nagradu za životno djelo. Neka bude i za te nepoznate, a puno su učinili za svoj narod, za svoju obitelj, za svoju zemlju, za svoju ulicu ili grad. Dragi Bože, hvala ti za ovu nagradu. Hvala onima koji su se pridružili, koji su digli ruku za ovaj prijedlog i one koji su uručili u dvorani u Županji gdje je bilo izuzetno svečano. Pa evo nešto o meni možda i ne znate. Ja sam Marko Bubalo, rođen 21. kolovoza 1946. godine u selu Poljari, općina Derventa, od mate, oca i majke Mare. Proveo sam puni 40 godina u Župi Tordinci kao aktivni svećenik i 10 kao umirovljeni u Vinkovcima. 3 godine u Župi Sveti Cirila i Metoda i 7 u Župi Svetog Vinka Palotija. Od srca se zahvaljujem župnicima na gostoprimstvu. Nakon 50 godina rekoše sad je sazrio i dobro je učinio mnoga tako, pa red je da ga i nagradimo. I bi tako. Zacijelo da je civilnim vlastima poznata moja pastoralna skrb i briga za siromašne i napuštene. Poznato im je moje šestogodišnje izgnaničko vrijeme provedeno u izgnanicima u Mađarskoj, kao i onima iz Hrvatske, tako i Bosne i Hercegovine. Poznato je da sam živio i djelovao u komunizmu, živeći u siromaštvu i bijedi kao drugi svećenici u to vrijeme i radosti koju sam uokolo širio svojim vedrinom i bliskošću. Znaju kako sam se zauzimao za djecu i mlade, za stare i nemoćne, za sve kojima je bila potrebna duhovna snaga i Božja riječ. Iako sam živio na selu, dok nije bilo ni struje, ni vode, ni telefona, bez puta, jedva jedan put dnevno javnog prijevoza, ništa mi nije obeshrabrilo da budem svima blizak. Sve mi je bilo lijepo, jer sam imao silno pouzdanje u Boga. Bio sam u župi koja je to vrijeme bila najzahtjevniji u biskupiji u to vrijeme. Kad sam kasnije bio pitao biskupa zašto me on mlada i neiskusna tamo poslao, rekao mi je, tamo nitko nije htio ići, a ti nisi znao što te čeka. Ostao sam puni 40 godina. Cijeli život svaj posvetio sam toj župi. Mnogi su me promatrali i divili se kako sam ustrajan i što pokušavam djecom, mladima i odraslima da im pobudim duhovnost koja je izuzetno važna za opstanak, a pogotovo u tim teškim komunističkim vremenima. Doći do mene u posjet bila je prava avantura. Tim putem, koji se mogao nazvati sve, a ne samo put, ipak su me moja braća dolazili posjećivati i nastojali su se zadržati kod mene, a često puta su rekli, dok smo došli do tebe, dobili smo zapetljaj crijeva. Bilo je to vrijeme čvrste svećeničke povezanosti, kad je crkva imala veliki ugled u hrvatskom narodu i sačuvala njegov hrvatski identitet. Mnogi su svećenici ubijeni za krš časti i slobodu zla. Svećenici su me jako prihvatili, a poglavito prije domovinskog obrambenog rata, kasnije nešto slabije jer je došla smjena generacija, generacija interneta, igrica i serija, koji me nisu poznavali ni meni ni moj rad. To kod mene nije ništa izmijenilo i nadalje sam bio aktivan i kad sam otišao u mirovinu iskoristio sam sve što sam mogao. Čak neke sam pastoralne zahvate činio jačim i boljim intenzitetom, a u nekim pastoralnim aktivnostima sam bio aktivan izvan župe, a u župi posebno. Moj poznati kombi krstario je po Mađarskoj i Hrvatskoj, donoseći pomoć u najudaljenija i skoro nestala sela i pustare. Tu se nisam ni štedio, odlazio sam u bolnice i domove, škole i privatne kuće. Sjećam se, pred Božić sam dobio 500 kg ribe iz Miholjca
i za Badnjak 1995. podijelio po kućama i obiteljima od Drava, Saborča do Pečuha i okolnih sela da se malo oslade ribom iz Hrvatske. Sve sam to prevezao preko granice bez problema. Svi su tih godina bili osjetljivi za nevolje hrvatskog naroda u izgnanstvu. Sve još ovo mnoga što nije napisano, što je dobro učinjeno, vidjeli su mnogi, a osobito osoba koja me je predložila za ovu prestižnu županijsku nagradu. Sve je to prošlo kroz komisiju za dodjelu nagrada, priznanja i odličja Županije Vukovarsko-srijemske, kroz županijsku skupštinu koja je amenovala i odlučila da tu nagradu meni dodijele u svečanoj sjednici u Županji. Prečasno Marku Bubalu, umirovljenom svećeniku, Županijska skupština dodijelila je nagradu za životno djelo, za iznimna dostignuća u području humanitarnog i pastoralnog djelovanja te u podizanju digniteta svećeničkog zvanja. Priznanje je dodijeljeno u godini jubileja u prigodi 50. obljetnice svećeništva Zlatne mise na svečanoj sjednici, kako sam već rekao, na Svetoga Martina 11. studenoga 2022. godine. Druga nagrada, odnosno prva koju sam dobio prije 5-6 dana, jeste Državna samouprava i Savez Hrvata u Mađarskoj dodijelila me veličastu Marku umirovljenom svećeniku nagradu za istaknutu djelatnost na području hrvatskog društvenog političkog života u Mađarskoj. Na svehrvatskom okupljanju, Danu Hrvata u Martincima 5. studenog 2022. u nazočnosti velikog broja Hrvata. Veličastom Marku Bubalu, umirovljenom svećeniku Županije, dodijelila nagradu, kako sam već rekao, na čemu od srca zahvaljuje. Na toj sjednici bio je nazočan naš premijer Andrej Plenković, koji je isto tako zahvalio se i čestitao nagrađenima za ove nagrade. Naime, u toj prigodi bilo je nagrada, dakle, bile su dvije nagrade za životno djelo, 4 nagrade za samo nagrade i 8 je bilo povelja. Nakon što sam stigao kući, možda ni sat vremena, stigle su već neke čestitke. Evo jedne. Čestitao mi je monsignor dr. Jure Bogdan, vojni biskup. Dragi don Marko, čestitam ti na Vukovarskoj nagradi, pozdrav iz Delnice. Druga. Dragi Marko, sve čestitke za nagradu. Ti se zaista zaslužio i mnogima bio jedina utjeha i svjetlo u danima beznađa. Bravo. Jasminka Domaš, židovka, vrsna novinarka na HRT u Zagrebu. Dragi zlatomisliče, ponosna sam što ste moj i prijatelj, i učitelj, i tješitelj, i sve. Andreja. Nećete vjerovati, čak mi je čestitao i dan svećenik. Čestitam na priznanjima. E, babaljda si zaslužio. Neka, drago mi je. Ivan Bešlić, župnik u Starim Mikanovcima. Ovako puno čestitki u veoma kratkom roku u nekoj prigodi, kao što ovaj kod dodjele nagrade za životno djelo, nisam mogao ni sanjati. Nisam vjerovao svojim očima da su vjernici tako reagirali, puni radosti i oduševljenja. Ne pretjerujem, ni brojem se ne znam. Od srca svima zahvaljujem, a poglavito osobama koje su uočile mene krnjatka, da mi se zahvale u prigodi mog jubileja. Hvala ti Bože za ovo sve što se dogodilo. Tebe blagoslivam, ti mi budi konačnici ona prava jedina nagrada. Amen, hvaljeni si bari. 10 godina misništva, zlatni jubilej koji sam pokušao zahvaliti Bogu na 5-6 zemalja, od Portugala, Španjolske, Mađarske, Bosne i Hercegovine, Hrvatske na 27 mjesta.